Dobar dan, ovdje je režija. Rafaele, čujemo li se? Dobar dan Filipe, nalazimo se ovdje u zrakoplovnoj luci doktora Franje Tuđmana. Kao što možete vidjeti, naš put u Brisel je službeno počeo. Sad se pripremamo za check-in i prema informacijama koje mi dolazi iz režije, naš bi let trebao krenuti oko 17:30. Spremamo se za njega, kao što možete vidjeti, cijela ekipa je spremna, svi se pripremaju i uživaju u trenutnom lijepom vremenu. Kao što možete vidjeti na drugoj strani, nebo je vedro i nadamo se ugodnom letu. Javljat ćemo vam se s dodatnim informacijama. Dobar dan, dragi gledatelji, evo upravo smo prošli check-in, mojem snimatelju je upravo ispala avionska karta, nadamo se da se to neće ponoviti jer nećemo upasti na avion. Sve je prošlo dobro, nisu našli nikakve droge, nikakve stvari, nisu nam ništa ni uzeli, to je jako dobro. Za sad se odjavljamo. I veselite li se našem izletu? Apsolutno. Mislim da će biti bolje od maturalca. Aha, znači idemo sad u Brisel i vidjet ćemo kako će biti ovo putovanje. Jako smo uzbuđeni. Jako smo uzbuđeni. Ne, to je krivi gol! Ruke gore, ljudi. Halo, Rafael, kako je stanje? Evo nas Filipe, evo nalazimo se ovdje u Euroflat hotelu u Briselu. Kao što možete vidjeti, ti naši dragi gledatelji, nosim svoju noćnu kravatu koju sam dobio od našeg dragog snimatelja. Trenutno se pripremamo za spavanje i jako se veselimo sutrašnjem nastavku našeg izleta. Kako mi javljaju iz redakcije iz studija dopinga, to bi trebala biti posjet Europskoj komisiji. Europskoj komisiji? Da, zgradi Europske komisije. Do skora. Dobar dan, dragi gledatelji, evo počeo je drugi dan u Briselu. Kao što možete vidjeti, nalazimo se ispred europskih institucija. Još smo about to saznati o čemu se zapravo radi. Ovo su naši cijenjeni učenici. Možete vidjeti da su svi uzbuđeni, da se svi vesele dolasku u Brisel i naravno ostatak dojma. Vidimo se unutra. Kako se osjećate danas? Jako se lijepo osjećam i uzbuđeno što idemo u posjet Europske komisije koja je jedna od glavnih tijela Europske unije i mislim da općenito jako korisno što mi ovdje učimo o europskim institucijama i kako u biti funkcionira naša Europska unija koja smo i sami dio i mislim da je općenito jako bitno da dakle kao mladi učimo i o tome, a pogotovo kao građani Europske unije, tako da sam vrlo sretan i vrlo mi je drago danas što sam ovdje. Hvala. Hvala.
U 9:20 naše gostovanje u Europskoj komisiji službeno je započelo kratkim riječima dobrodošlice gospođe Deše Sršen, zamjenice šefa kabineta za demokraciju i demografiju, na čijem je čelu potpredsjednica Europske komisije, Dubravka Šuica. Nakon uvodnih riječi, predavanja su započela prezentaciju na hrvatskom jeziku gospođe Marine Fribur-Blank, stručne prevoditeljice, na temu djelovanja i ovlasti Europske komisije u kontekstu Europske unije. U toj prezentaciji bilo je govora o brojnim pojedinostima vezanima uz rad same komisije, uključujući i njenu nadležnost u pojedinim aktualnim pitanjima na europskoj razini, poput na primjer zdravstvenog sustava i općenito zakona pojedinih država članica. Yes, that's part of it. Very good, thank you. Other things? Yes. Toj prezentaciji uslijedila kratka pauza nakon koje su se predavanja nastavila prezentacijom o programu Erasmus Plus na engleskom jeziku, koju je vodio gospodin Christian Kiefer, jedan od organizatora programa. Tema iste prezentacije našim je učenicima bila izuzetno bliska s obzirom na to da se radi o programu koji ih sami uključuje, o programu učeničke razmjene. Na tome smo predavanju saznali kako se, osim studenata, na razmjenu mogu prijaviti učenici osnovnih i srednjih škola, mada je to rijeđe jer mogućnosti razmjene u tim slučajevima većinski ovise o pojedinoj školi iz koje učenik dolazi, a kako je poznato, sve škole, barem u Hrvatskoj, nisu uključene u program. Nakon prezentacije o programu Erasmus+, slušali smo još jedno predavanje na engleskom jeziku, koje je vodila gospođa Daphne Gogu, službenica za osnovna ljudska prava, upravo na temu osnovnih ljudskih prava i poštovanja u zakonodavstvu Europske unije i njenih država članica. To se predavanje većinski bavilo pravima nacionalnih manjina poput Roma i različitih migranata, odnosno njihovom integracijom u europsko društvo te sprječavanjem diskriminacije istih. Poslije te prezentacije imali smo pauzu za ručak u grčkom restoranu Kafeneio. Pravi balkanski ručak kada sam doma. Jel da? Kada nikad nisam otišla. Oni morali pisati savršene ste. Hrana je bila odlična, jako sam impresionirana, ocjena 9/10. Nakon ručka, ponovno smo se vratili u zgradu Charlemagne, na prostor Europske komisije gdje smo odslušali i naše posljednje predavanje. Prezentaciju na hrvatskom jeziku gospođe Tanje Franotović, tim lidera za novinarstvo i medije, na temu Europskog Green Deala, projekta Europske komisije vezanog uz zaštitu prirode i resursa. Tijekom te prezentacije imali smo prilike čuti mnogo informacija o ponovnoj uporabi resursa i sličnim temama, kao i o europskom planu sadnje 3 milijarde novih drveća na prostoru Europske unije do 2030. godine. Naši su učenici bili jako zadovoljni predavanjima, nakon kojih smo svi zajedno otišli u posjet interaktivnom muzeju Experience Europe. Rafaele, kakvo je stanje? Evo nas ponovo, Filipe, javljamo se uživo iz muzeja Experience Europe. Riječ je zapravo o interaktivnoj izložbi u kojoj čovjek može sudjelovati uz pomoć ove specijalne olovke. Kao što možete vidjeti, dragi gledatelji, ona ima dio za screen i dio za pisanje, vrlo praktično i korisno. Iza nas je naravno ostatak naših učenika, naše škole i spremamo se pogledati ovu divnu izložbu. Nakon posjeta muzeju imali smo nevjerojatnu priliku slikati se sa jednom jedinom Ursulom von der Leyen, ili ti predsjednicom Europske komisije. Evo nas u samom srcu Brisela, dragi gledatelji. Kao što možete vidjeti, mi smo ovdje na glavnom trgu koji se zapravo na francuskom zove Grand Plus. Ima i ovaj drugi naziv na nizozemskom, ali to nije sad važno. Evo u mojoj tu lijevoj ruci možete vidjeti kartu metroa kojim smo se dovezli. Hodali smo neko vrijeme i onda smo došli do glavnog trga gdje smo se rastavili od profesorica i sad imamo slobodno vrijeme. Trenutno smo u postupku isprobavanja vafli i takvih stvari koje nudi ovaj predivan grad, tako da ćemo se još javiti.
para dar valor, que nunca lo demás, como estoy chico, para qué, para acá, y esta vez no hay que hacer esto, bueno saber, que día cantarte flow, ni envidiar podré, y abarajar me voy, en un grupo y en amor, hay que saber vertir. Dobar dan, dragi gledatelji, evo kao što možete vidjeti po masnoći moje kose, već smo treći dan u Briselu. Nakon predivnih predavanja u Europskoj komisiji i divnih putešestvija po samom Briselu, došli smo ovdje u jedan od najljepših briselskih muzeja, kuću europske povijesti. Jako se veselimo istražiti ga zajedno sa ovim predivnim perivojem oko njega. Pa ja sam dosta uzbuđena što idemo u ovaj muzej jer smo čuli dosta dobrih dojmova o njemu i jako sam sretna što vidimo ove patke i ptice, neke životinje, što je jako slatko. Generalno sam jako sretna što smo imali priliku doći u Brisel i ne samo vidjeti Brisel, već i način rada i funkcioniranja Europske komisije. Jesi uzbuđen oko trenutnog posjeta muzeju? Da. Šta planiraš vidjeti? Povijest, europsku povijest. Šta mislite gdje ste? Pa ja mislim da se nalazim kod jedne prijatno bitne kuće, to je zgrade. Molim vas, pokaži ovu lijepo primjer secesije. Uglavnom, mi ćemo sad ići u neki muzej gdje ćemo učiti o povijesti Europe, svi smo jako to zabavni. To jako nas to zanima i da čekamo vidjeti još malo što je sve u našoj povijesti. Kako je bilo ovih zadnjih 3 dana? Lijepo, iscrpljujuće i ne znam, ko da nisam onak, ko da sam negdje u nekom filmu. Evo, 3 stvari koje ste se najviše svidjeli u Briselu. Vožnja metrom, grad mi se svidio, ljudi mi se nisu baš svidjeli, a svidjelo mi se ići u komisiju europsku. Hrana je bila dobra u onom restoranu u kojem smo išli, sviđa mi se to što sam za 90% više postala europljanka i to je to, imam samo 2, nemojte se ljutiti. Vafli, čokolada i centar Brisela. Bolt, oni romobili i električni bicikli, to je bilo to je bilo dobro. Ali šta je još bilo dobro? Grad je odličan, grad je top. Onaj muzej, onaj europska of European history, to je bilo jako dobro. I sve bilo je predobro i bilo je jako dobro u sobama i profesorice su bile odlične. Pa ovako, mislim da je općenito najbitnije kada se radi ovako o nekim putovanjima, to su ljudi. Meni je jako drago na ovom jako lijepom druženju koje smo ovdje imali, na odličnom vremenu koje sam ovdje proveo sa stvarno dobrim ljudima. Druga stvar, izuzetno mi se svidio dakle na ovim posjet našim europskim institucijama za koje mislim da je bio jako informativan, da smo puno toga naučili, da smo vidjeli kako funkcionira administracija Europske unije, a treće, jako mi se isto tako svidjelo vodstvo naših profesorica koje su stvarno bile tolerantne, obazrive i susretljive tijekom cijelog puta i sve nam ovo omogućile, tako da eto, je bilo jako lijepo i volio bi ovo ponoviti. Ok, šta ti se najviše svidjelo u Briselu? Ursula. Zašto ona zastupa ili... Što? Halo, Rafael, treba nam izvještaj. Evo nas Filipe i dragi gledatelji, po posljednji put ispred našeg predivnog hotela. Upravo smo razmijenili dojmove nakon predivne šetnje Briselom još jedan put. Dobili smo, kao što je poznato, slobodno vrijeme nakon posjeta Muzeju europske povijesti. I tako, sad trenutno, nakon odjavljivanja, uputit ćemo se prema aerodromu i vraćamo se za naš rodni grad Zagreb.
srcu Europe nam je bilo odlično, zabavili smo se, proveli smo super dan, imali smo odličnu večeru i ručak i doručak. Puno toga smo Super naučili, hrana. grčku hranu smo probali, uglavnom genijalno. Edukativni sadržaj fenomenalan, ekipa, predavači, svi genijalno. Jednostavno, da ti se duša smije. Zahvaljujemo se puno. Ok, To ti reci, ja ću- želimo se zahvaliti predstavništvu Europske komisije u Zagrebu što su nam omogućili ovo iskustvo i sve što smo mi tamo radili ovih dana. Evo nas na kraju naše nevjerojatne avanture. Filipe, Rafael, treba nam neka odjevna špica. Evo me Filipe, u avionu smo, na putu do nazad, ovo je naša odjavna špica, ovo je naš vojitelj. Evo, hvala Filipe na ovom predivnom uvodu. Dragi gledatelji, došli smo i do kraja ovog predivnog putovanja u Brisel. Trenutno smo u avionu i vraćamo se natrag do zrakoplovne luke doktora Franje Tuđmana gdje smo i počeli. Put je bio predivan kao što i sami znate. Zahvaljujemo se svima koji su sudjelovali i naravno svima koji su radili na ovom predivnom videu. Hvala vam što ste nas gledali, pratite nas i dalje na stranicama Dopinga i pretplatite se na Doping YouTube kanal. Vidimo se. Bog!